Nakon punih 70 ljeća na Zagrebačku su se pozornicu kao prva ovosezonska operna premijera vratili Ivica i Marica, bajkovita glazbena igra u tri slike. Radi se o jednoj sjajnoj dječjoj bajci, ali to je zapravo bajka za djecu i odrasle, koju je napisao Engelbert Humperdinck, inače vrlo sredstveni glazbenik kraja 19. stoljeća. Ta netipična dječja opera u novije se vrijeme često izvodi u vrlo slobodnim uprizorenjima. Moja intervencija je u tome što su Ivica i Marica mali Romi iz jedne romske obitelji koja živi u ovom kombiju iza nas. Prva slika bavi se siromaštvom, kako onim iz susjedstva, tako i svjetskom stvarnošću o gladnoj djeci. Usprkos tomu, bratu i sestrici, život je pun veselja. Djeca kod djece, igraju se, rade nestašluke i nerviraju mamu i tatu, ne slušaju, ali se pritom dobro zabavljaju. Glavna je bratska ljubav, ali svi znamo da je uvijek glavna žena, pa ja smatram da i ovdje seka tako je jača. Ova njemačka opera bajka kulminira kada se u trećoj pojavljuje vještica. Ja sam takva, jedna barbika, vještica, malo drugačija, zato ih i hoću pojesti. Ipak, zagrebački Ivica i Marica i sva ostala djeca koje je zla barbika vještica pojela, naposljetku pjevaju o sretnom kraju.